Ako na listovima rajčica ili krastavaca primijetite prve žute ili bijele mrlje, nemojte čekati ni jedan dan. U suprotno možete vrlo brzo izgubiti velik dio, pa čak i cijeli urod. Pepelnica i plamenjača spadaju među najopasnije bolesti koje se šire nevjerovatnom brzinom. Njihove se gljivice prenose zrakom, a za samo nekoliko dana mogu zaraziti gotovo sve biljke u vrtu. Mnogi vrtlari reagiraju tek kad je već šteta velika, a tada je biljku puno teže spasiti. Zato je prevencija daleko važnija od samog liječenja. Danas ću vam pokazati vrlo jednostavnu prirodnu mješavinu koju možete napraviti za samo 2 minute. Možete je koristiti preventivno, ali i na već zaraženim biljkama kako biste usporili napredovanje bolesti i povećali šansu da sačuvate svoj urod. Ali oprez, jedna greška vam može ubrzati propadanje biljaka i sve ću vam objasniti u videu, stoga svakako ostanite do kraja. Prvo što će nam trebati je oko pola litre mlake vode. Ja koristim odstajalu vodu par dana. Zatim ćemo dodati oko 100 ml malomasnog mlijeka. Mlijeko se već dugo koristi u vrtlarstvu jer na površini listova stvara sloj koji otežava razvoj gljivičnih bolesti. Redovitim prskanjem biljke ostaju bolje zaštićene, pa se pepelnice plamenjača puno sporije šire na nove listove. Najbolje rezultate daje kada se primjenjuje preventivno, prije nego što bolest uzme maha i počne ozbiljno oštećivati biljku. Samo mlijeko već može napraviti veliku razliku, ali postoji još jedan sastojak koji ovu mješavinu čini znatno učinkovitijom. Gotovo ga svi imaju u kuhinji, a malo tko zna da se već godinama koristi u vrtu. Dovoljna je samo jedna puna žlica, a sada ću vam pokazati o čemu se radi. To je obična soda bikarbona. Ostao nam je još jedan sastojak koji mnogi nikad ne bi povezali sa zaštitom biljaka. Većina ga koristi samo u kuhinji, ali iskusni vrtlari znaju da može biti vrlo koristan i u vrtu. Dodajemo jednu punu žlicu mljevenog cimeta, jer on otežava razvoj mnogih gljivica na površini biljke i pomaže da se bolest sporije širi. Upravo zato cimet je odličan dodatak ovoj mješavini, posebno kada ga koristite preventivno ili čim primijetite prve znakove pepelnice i plamenjača. Sada sve dobro procijedite i dodajte još pola litre vode. No nemojte još krenuti s prskanjem, jer upravo ovdje većina vrtlara napravi 2 velike pogreške. Prva je prskanje usred jakog sunca. Tada kapljice mogu oštetiti listove, biljka doživi dodatni stres, a zaštita neće dati učinak kakav očekujete. Druga pogreška je prskanje samo gornje strane listova. Gljivice se vrlo često razvijaju i na donjoj strani, zato dobro poprskajte svaki list s obje strane, kao i stabiljke, kako bi zaštitni sloj prekrio cijelu biljku. Napišite mi u komentarima hoćete li ovo isprobati i kakve još imate probleme u vrtu. Pozdrav!